katastrofu u australskoj povijesti na licu mjesta, brati Goran Milić. Navikli smo mirno živjeti i gledati horori svijeta na TV ekranima. Sada je užas stigao kod nas, rekao je na kanalu 7 televizije države Viktorije intervjuirani Australac. Na tom istome kanalu 7 godinama je TV dnevnik vodio Brian Naylor. Izgorio u ovom požaru u Kinglake-u zajedno sa suprugom Moirom. Prošle godine im je u avionskoj nesreći poginuo sin. Izgorio i glumac Reg Imans koji je glumio u Mad Maxu. Traži se krivac ili krivci. Šumski požar možda su izazvali nepažljivi izletnici paleći vatru prije dva dana kad je temperatura u ovoj oblasti bila iznad 45 Celzija. Ako jesu i ako se pronađu, bit će strogo kažnjeni. Ako je bilo namjere, sudit će im se kao masovnim ubojicama. Smisao je poruke premijera Ruda. Ali u komentarima običnih ljudi nisu ostale netaknute ni skupine zelenih i raznih ekologa koji zabranjuju sječu i odnošenje već izumrlog drveća, posebno eukaliptusa, koje je sasušeno na suncu, idealno prenosi vatru, što se i sada događalo. Kažu im, spašavali ste žabe i guštere, a nastradali su ljudi. Naša TV ekipa 100 km južno od požara u gradiću Sejl. Na putu od Melbourna vidjeli smo dva manja požara koja su brzo ugašena jer je ovdje vjetar stao. Temperatura se osjetno spustila na 15-16 stupnjeva u kasnijim večernjim satima. I možda će to pomoći tisućama vatrogasaca koji sada brane gradić Klobnein sjeverno od Melbourne.